Braći i sestre, da vas pitam odmah na kraju evanđelja ovaj redak, što Isus rekao, ko se prizna mene pred mojim ljudima, priznat će se i ja pred njegovim ocem, ko se odrekne mene pred ljudima, odreći će se svih. To posebno pitanje ne samo u crkvi, nego u cijelom mjestu, u našoj domovini, kada pitamo ljude, jeste li se odrekli Isusa Hrista? Svi rekli, da je Bože. Koga se odreći? Ko? Ja sam pravi vjernik i tako rekli. Evo vidite, na početku da se mislim slavlja, možda ste primijetili, žene sve čitaju. Odi su muški, sad je muškima zabranjeno čitanje u crkvi. A pogledajte, puno mi stvari možemo ovako promisliti i tako da. Ali dobro, pogledajmo mi danas što nama Božja riječ odgovara. Prorok Jeremija je htio ustupiti od proročke službe. Zašto? Vidimo, bilo mu je teško. I sad što mu danas govori? Čujem klevete mnogih. Užas odnosno. Znači, čim govori da je užas, imalo bilo dobro. Kaže, prijavimo ga, mi ćemo ga prijaviti. Svi koji mi bijamo, prijatelji, čekaju moj pad. Reći se. Evo nećemo dalje, kaže, gledaju kako ćemo se osvetiti. A kaže, Bog je moj snažni junak, Bog je onaj koji će mi stati u obranu. Danas sam čitao kako je jedan hollywoodski glumac je tetovirao križ na stopalu, tako da može kazati po križ, a nije tetovirao križ zbog toga što je križ, nego da može kazati po Bogu. I kada uzmemo tako jednu simboliku križa na peti, vi ćete vidjeti da ljudi koji žele kazati po Bogu i po drugim ljudima ne odustaju, pa žele da to uvijek bude na njihovoj peti, da stalno njeće. Zašto? Što to govori o toj peti, o tom srcu? Što to govori o toj ljudskoj duši? Da ta prvo ljudska duša nema mira u svom vlastnom životu. I jedini mir može neku zadovoljštvu koje toj osobi može dati, jer kad znači drugoga, onda se osjeća već nekako ispunjenije. Onda se osjeća kao da je on nešto postigao. Ili ako drugome kaže da je manji i vrijedniji od njega. Živimo u takvom svijetu. Homo hominis lupus est. Čovjek je čovjeku Bog. Zaista je tako. Što mi primijetimo među ljudima? Zašto Isus danas govori svojim apostolima? Ne bojte se ljudi, jer ste pojeli ljudi. A mi smo puno puta čuli, čuvajte se ljudi. Pazite se, stariji mudri će vam kazati svoje djeci i unučari, reći ne vjeruju svakome. Misli na sebe. Pa šta je to došlo u čovjekovoj mudrosti, u starostnoj dobi, da dođe i kaže, ako želiš nešto pokupiti od Boga života, misli na sebe, nema tko misliti o tebe. Vjerujem, doživjet ćeš kada će te ljudi napustiti. I kada ti bude teško, vidjet ćeš ko ti je prijatelj. A vidjet ćemo i ovu situaciju ćeš doživjeti da će ljudi čekati vaš pad. Kaže, bili su mi prijatelji, kaže prorok Jeremija, a čekali su moj pad. Jedno su čekali da ja padnem, da klonem. I onda mi oni bili radosni, jer sam ja slavan. Braće i sestre, kada govorimo o ovoj slabosti, evo danas nađete prijatelje, nađete ljude. Koliko vremena mi utrošimo uzalud misleći na druge, želeći drugima ugoditi. Ugodit ćete čovjeku. Primijetit ćete jednu sitnicu, da su najnaporniji ljudi koji mislu na sebe. Kada takoga nešto uhvati, kada takome nešto treba, aj, nema mi. Evo nedavno, isto tako, čuješ razne priče i ne priče neku istinu. Šta Isus kaže? Nema toga što je skriveno, a što da se neće otkriti. Istina. I budite spremni ono što pričate u tami, da iznesete na svjetlo. Zašto to Isus govori? Znate zašto to Isus govori? Jer pitanje je šta vi u tami smišljate. Tama može biti tama grijeha, kao što Pavao kaže, kao što je jednom čovjek upao u svijet
tako i mi se griješimo i griješimo iz grijeha smrti. Jer grijeh nas navodi u tamu. I ako je čovjek udaljen od Boga, ako nezadovoljan sa svojim životom, naravno što mu preostaje, nego da napada druge ljude, da drugi ne valjaju, da se drugi valjaju, da se drugi na njih. A imamo mi i drugu krajnost. Imamo krajnost da ljudi, osim što žele biti tlačitelji, nameću svoja mišljenja. Zašto mi namećeš svoja mišljenja? Šta mene briga što ti različeš? Ako se nešto pročita na internetu, danas imaš čak GPT, imaš umjetnu inteligenciju, sad ti nešto pročita, ti sad sve živo znaš. Znaš bolje i od samog Boga. I svoje teorije mi govoriš u cijeli dan po vastanku. Pa ne zanima me tvoje teorije. Ako je to tebi korisno, to može mene trovati. Mene ne zanimaju površne stvari. Mene ne zanima to što ti ne želiš na mene. To nije moja najvažnija, najizvrsnija stvar. Ja ne težim za tim kao za najvećim blagom. Ne daj mi ovaj svijet. Ne zanima me što ti radiš od ovog svijeta. Imamo tako ljude koji žele biti u sve znanje. Kad sjediš s njima, budeš u njihovu dušu, sve živo u zemlji. Sve će. Ajme, nemaš ti doći do riječi. Šta mene briga za tvoje sve znanje? A pogledajte još, braće i sestre. Neka neko dobije dobar posao. Neka neko dobije dobru plaću. Znate što ćete doživjeti od takvih ljudi? Neće vam i kazati koliko je plaća. I ne daj Bože da će on kazati tebi, slušaj prijatelja, ako ti treba, ja ću te pobriti da ti budeš na istom mjestu gdje sam ja. Neće ti to napraviti, naravno. On će kažeti ti takav bazar. Ovo se ne može reći što je ovo raditi, ovo nije. Ako si ti mogao, ko si ti da ti možeš bolje od mene? Zašto drugome govoriš da on ne može postići? Ne želiš da on postigne? Ne želiš. Neki bi voljeli imati sve, postići sve, a najviše voli i njegov uspjeh, njegova radost. Nego njegov uspjeh što drugi nisu uspjeli. Evo tako u društvu živi, već takvim ljudima živimo, tako? Počinjemo ovu priču nedavno čovjeka koji kaže, evo dobio sam uvjetnu kaznu zatvora za izmišljotine, da sam ženu napadao, da je vrijeđao nju i dijete i tako dalje. I trebamo otići u zatvor. To jest ne mora uvjetnu stvar. Na godinu dana ne smije počiniti nikako nije. I sad u zatvorima najviše ima ljudi koji su u zatvoru zbog obiteljskog nasilja. Više ne ubojica i ovi drugi provalnika, lopova i tako. Nekada je socijalna služba želi znati i reći da zna sve, ali ne zna sve. Najbolje bi muškarcu bilo da se uvuče u ženstvo, onda bi bolje prošla na sud. A znate zašto? Kaže čovjek, pa šta ja više mogu ovdje napraviti? Kako će ja vama dokazati da ja ne maltretiram svoju ženu, da se to sve izmišlja od tebe? I onda na koncu kaže otac od tog sina, pa koju sam ja pogrešku napravio u svom životu, to je on govori, on jedan da ima problema sa zdravljem, sa svime, hoće umriti od srčanog udara, čega će umriti? Kaže, sine, zašto si uzeo da se već nastavio skrbništvo zajedničko na tim djetetom? To ti je pogreška. A ko će ostati svoje djete? Koji će to otac ostati svoje djete? A znate zašto je pogreška? Zato što on fizički mora doći u svoje djete i ona da nagoni mora stalno biti svoje djete. A kad dođe do njoj prigoda da prijavi policiji, da stalno malo idu prijeve, i on njemu govori. On kaže, suđe, kako će ja dokazati da sam ja ispravan? Na koji način ja nisam njoj ništa napravio? Kaže, znam, ali zakon nije takav. Nažalost, stoji odmah smanjiti. A ti su plaćenja, drugi stvari prema muškarcima, tako da. Šta ovaj sad čovjek treba napraviti? Uzeti tripok i otići u tu zemlju do tamo. Pobići svoje države, napustiti svoj dom, svoje obitelji, šta sad? I tako će jedino pokazati da je ispravno, jel da? A ko će mu vjeriti? Pogledajte, a
šta će napraviti na prije žena prema mužu ili muž prema ženi? Jedna i druga stvar. Tamo je u zatvoru i oni koji ispravno muče svoje žene. I koji su napravili zlodjelo u obitelji. Nije uvijek sve, da kažemo, evo, svi su tamo završili, ne, nije istina. Ima i oni koji, nažalost, nisu napravili nešto, ima oni koji su napravili. I što na koncu? Ako netko nešto slobodno želi vama napraviti, on će se dobro pobriti da vam napravi. I neće nikad odustati, bit će kao ona peta koja te stalno gasi. Jer te ne voli. Što ne govorimo mi u međuljudskim odnosima? Koliko se posvađamo radi novca, radi uspjeha, radi postavštine, radi ovoga, radi onoga. Koliko ljudi su spremni govoriti. Ja ću da staviti. Maknite se ljudi, oni gdje niste dobro došli. Ljudi, nemojte uzalud trošiti vrijeme. Kad se makneš, onda ćeš vidjeti da ti vrijediš, pa makar ti neko govori da ne vrijediš. Učini 100 usluga, nemoj jednu ne vrijediš više. Znate što ćemo još kazati? Evo ovdje imamo prijatelje s Imotskom, da spomenut ću ih. Ja njemu kažem Imotska vojna. Prijatelj je bolestan. Oni svi idu u Zagreb i idu iz Zagreba nazad. Dolaze ovdje na misu, evo svako malo već 4-5 nedjelja bili ovdje. To je prijatelj koji će s tobom ići i u Zagreb i to treba. A imaš čovjeka, nek ti je teško tako. Ajde nek ti bude teško. Ja vama ako vam bude teško. Uzmi mobilni telefon i gledaj koga ćeš nazad. Ovaj kaže nemam vremena, ovaj kaže oprosti, ja imam svoj obor. Svi nešto se ispričavaju. Svi žele reći i dati do znanja, ja ti pomoga, a sam spriječan. Kako je tu preko? Vas nešto spriječava da pomognete svom prijatelju. Evo je ovdje. Jer ih što spriječava. Živimo ljudi u vremenu lažnih i lažnih prijateljstava. Predstavljamo se ono što nismo. Ne daj Bože da ti bude potreba. Vidjet ćeš je ti tvoje. Ako vam nije spreman, zapamtite ovo, ko vam nije spreman ovdje s vama stati, kleknuti u crkvu i Boga voli s vama, ne znam koliko je to osoba stalo. Nađite vi, promislite sad dobro u svom srcu. Svojim mislim, dobro promislite. Ko je spreman se žrtvovati za vas, ko je spreman stati na molitvu kakva god treba. Ako treba mjesec dana moliti iz dana dan, to ćemo biti spreman s vama moliti. A da ne govorimo o sramoti prema ovome što Isus kaže, ko se s mene posrami, posrami ću se jedini. Vi se sramite prekrstiti, vi se sramite svjedoči Boga, drugi te napade, drugi govoriš, ti moliš, ti si ovakav, ti si nakav, svakakve riječi vam govore. Ne ustrajite jer moli, a makar to njemu smeta. Maknite se toksičnosti društva i ljudi koji tako nešto govori. I još najgora stvar koju će se dopustiti. Depresija, anksioznost, napade i panike. Što je to u vašem životu? Što je to? Zbog čega se tako? Što mislite? Zašto ljudi upadnu tako stvari? Ovdje smo čuli u Evanđelju danas da onoga trenutka kada se neko vas odrekne nešto napravi loše. Ako vi tuđu krivicu stavite na sebe i vi krenete uvijek od sebe, uvijek je do mene. Nisi sebi postavio granice, nisi nikad naučio reći ne. Dosta je, nemoguće otrpjeti. Naravno da ćeš pucati 4 vlastita zida. I ćeš stalno misliti da si ti nešto krivo. Dok ti neko ne otvori oči i kaže ti vrijediš ovo što kaže Isus, vrijedniji ste njegovi pravci.
ti vrijediš, a oni koji ti to govore, oni ne vrijede. U Božjim očima vrijedi onaj koji ljubi, a ne onaj koji čini zlo. I kad makneš tu krivu sliku o sebi, imat ćeš mir u vlastnom srcu. Ne dopusti da ti neko taj mir otima. Nemirni ljudi žele da ti budeš nemiran, onda oni imaju mir. A kad si ti miran, sve dok si ti miran, neki će stalno biti nemirni. Jer ti trebaš biti nemiran da bi neko dobio mir, da bi usisao tvoj mir i hranio se tvojim mirom i naslađivao se cijeloga života. Što te briga, što netko govori, ostavi to. Makni se sveznalica, makni se nametljivaca koji se nameću svojim razmišljanjem, govore ti sve što trebaš raditi, na koji način trebaš živjeti, tako dalje. Ostavi se takvih ljudi i mudraca. Sami ne znaju svoj život skrojiti. A kad već toliko braće i sestre znamo, sad ćemo smitati. Ajmo se hvaliti sa znanjem Biblije, sa znanjem molitve, sa znanjem krunice, sa znanjem pobožnosti, sa znanjem Boga. A zašto se s time ne hvalimo? Tu ne može ni umjetna inteligencija pomoći. Aha, kako će se hvaliti s tim kad nisu u tome? Da, ko se to od nas hvali da ljubi Boga? Ko se to od nas hvali da posti? Ko se to od nas hvali da se odriče? Ko se to od nas hvali da žrtvuje za ljude? Pa kako će hvaliti? A gdje je ta žrtva za prijateljstvo, za žrtva za obitelj i brak? Zašto se sve više mladih brakova rastavljaju? Nema više žrtve. Muž dobro treba paziti što treba kazati svojoj ženi. Ako je se ne svidi, reci nešto protiv njene ljepote. Ona četno misli da je varaš, a ti svećna plaća naša. Ne daj Bože da se okreneš, ona već misli da ima 600 preljuba u tebi. Jel' tako? A i obratno. Nek neki muškarac ode negdje, nek se više puta zadrži muž, pa ne vjerujem ja tebi baš. Jel' da? Koliko mi to povjerenje imamo jedni u drugi? Pa zašto? Ako ja sam spreman biti u nečemu, onda ću sumnjati u drugoga. Razumijete? Zašto sumnjamo tako? Vidite, to su naši životi. Ja onam. Ali steknete li jednog prijatelja blagoslova? Jednog prijatelja. Koje ti ne moraš govoriti kad ustaneš. Evo, loši je dan. On zna tvoje emocije. Zna o tebi sve. Onaj ko te voli zna o tebi sve. A onaj ko te ne voli, njega ne zanima kako tebe. Njega zanima ono što ti možeš biti iz interesa. Zna, imaš li tugu, imaš li radost, imaš li bol u srcu, što te muči, kako ti može pomoći. Poznaje cijelu tvoju nutrinu. Poznaje čak i tvoj intim. I kada vam govorimo o intimu, dođete na posao. 30 godina se radi na poslu. 10 godina. 5. Bilo na poslu, bilo u društvu, bilo u kući, bilo u mjestu, gdje god. Ja vam dajem jedan savjet. Neke stvari o sebi ne govorite nikome. Doći će trenutak, ovo će se možda neki prepoznat ovdje sada. Doći će trenutak kada će ti netko na poslu zbog toga da on napreduje, bit će sebičan. Bio ti je prijatelj, osjećat ćeš se kao Jeremija. Mislio sam da mi je prijatelj, a oni gledaju kako da ja propadnem. I gledaju kako ću propast sve više. Znate šta će napraviti? Onda će ono što si ti u prijateljstvu i naivnosti svojoj kazao svom takozvanom prijatelju, on će to svojim nadleđima,
evo, od njega to i to. I šta si dobio? Tebe onda gaze, osude te kolege, svi te gledaju, a ovaj lijepo došao sa većim činom u firmi. Odlično. Jel da? Pazite dobro što otkrivate u sebi. Nije svatko zaslužio da se zna o vama. I vidjet ćete oni koji najmanje otkrivaju o sebi, koji su zlonamjerni. Ima zlonamjernih ljudi, ti o njemu ne znaš ništa misli, ništa govori, ne znaš kakav je prema tebi, a on želi od tebi sve znati. I što više zna, to mu je veći grč u želucu. Zato Isus kaže mudrite. Braće i sestre, evo Isus kaže, ne bojimo se mi ljudi, ne treba se bojiti ljudi. Treba samo Bogu ugađati. I molim vas, sve što trebate raditi, posao, od obitelji, od odgoja, od života, suživota, da li nešto kazati, ne kazati, dobro promislite i pitajte Boga da li će to biti korisno za nebo. Ako nije korisno za nebo, ostavi se, ne ostavi, imaj načini granicu u svom životu. Ne dopusti svakom da uđe u tvoj život. Ne dopusti svakome. I nauči kazati ne. Ne mora jedna žena trpiti ili neki brat ili sestra neko. Ne mora biti trpiti silom života. Zbog toga što ste rekli, zbog toga što nikad niste rekli ne. I ti sad moraš non stop staviti. Što te drugi kaže? Ne moraš. Reci ne. Imaj svoje dostojanstvo. Bog će se te uzeti. Kaži meni. Ovo su sve životne škole ljudi. Bolje da vas ne